Ako želite koristiti sustav TAU za neke druge potrebe, znači ne za nastavu i ne kroz sustav Omega kao aktivnost unutar njega, možete to napraviti direktno u vašem internetskom pregledniku. Trebate upisati adresu tau.ffzg.hr. Otvorit će vam se ovakva stranica na kojoj imate samo jedno polje u kojem možete unijeti naziv tog vašeg sastanka. Ja ću napisati da se moj sastanak zove sastanak i bilo da sam pritisnuo tipku Enter na tipkovnici ili kliknuo na ovaj gumb unutar reda u kojem piše započnite novi sastanak koji se zove kreni. Ja sam u ovom trenutku napravio sastanak. Sustav nas prvo pita želimo li dozvoliti korištenje mikrofona koji je ugrađen u ovo računalo ili na vanjskoj kameri. Kliknut ćemo na Allow, znači dozvoli. I u ovom trenutku imamo video sesiju u kojoj je već omogućen mikrofon i uključen mikrofon. Znači da neko sada se spoji, može čuti ovo što ja govorim. Na sredini sučelja gore vam stoji natpis, odnosno naziv same sesije i piše vam koliko je proteklo sekundi od kad ste se vi, odnosno prva osoba, spojili. Dolje na dnu, redom, ako gledamo s lijeva na desno, znači skroz lijevo u uglu imate opciju dijeljenja ekrana, znači bilo da dijelite neki od prozora koji je pokrenut, odnosno programa na vašem računalu ili cijeli ekran, znači sve što se nalazi u datom trenutku. Potom imate ikonu koja omogućava da dignete i spustite ruku, što u nekakvoj raspravi u kojoj je potrebno dati do znanja da sada vi želite reći nešto, jer obično tada imate stišan mikrofon da ne bi radili i kakofoniju i mikrofoniju, onda na ovaj način to možete dati do znanja drugima. Potom treća ikona s lijeva je za otvaranje i zatvaranje četa, gdje možete upisati nešto i poslati vašim sudionicima. Chat ćemo sada zatvoriti. Dolje na sredini imate gumb za uključivanje, odnosno isključivanje zvuka, to jest mikrofona. Potom u sredini gumb za zatvaranje ove sesije, barem za vas, znači za izlazak iz ovog video sastanka. Potom do tog gumba se nalazi gumb za pokretanje i zaustavljanje kamere. Ja ću sada uključiti taj gumb. Sustav me pita želim li dozvoliti sustavu TAU da koristi moju kameru. Ja ću to dozvoliti klikom na gumb na kojem piše Allow. I evo sad me vidite. Ako želim isključiti kameru, ponovo bih kliknuo dolje na taj gumb i time isključio kameru. Sada ću je ponovo uključiti. Ono što je isto bitno za znati, ako imate više sudionika, oni će vam se prikazati s vaše desne strane kao nekakve male slike poput ove na kojoj piše moje ime i onda će vam stajati, ako ih je više od ovih 5 ili 6 koliko stane sa strane na sučelje, onda ćete moći sa trakom klizati prema dolje i vidjeti tko je sve na sastanku. Puno bolji način je da kliknete na ovaj gumb koji je treći s desna, koji kaže prikaz pločica ako je na hrvatskom sučelju, odnosno ako je sučelje na hrvatskom, odnosno prikazuje slike svih ljudi. Sad trenutno sam ja samo u sesiji pa prikazuje mene, ali da nas je 12, bilo bi 12 manjih sličica po sredini ekrana. Do njega se nalazi gumb za dijeljenje veze i načina za spajanje na ovaj sastanak. Znači, ako želim poslati pozivnicu, odnosno poslati nekom informaciju kako se može spojiti na moj sastanak, na moju sesiju, onda bih kliknuo ovdje na kraju gdje piše TAU FFZG.hr kroz sastanak na ovaj gumb i upravo sam u tom trenutku kopirao poveznicu na ovaj sastanak. Isto tako mogli biste dodati lozinku. Dio sučelja nije do kraja preveden na hrvatski, tako da vam piše add lozinka, ali kliknem li sada ovdje, mogu upisati lozinku, što znači da će svi sudionici, čak i ako imaju ovu adresu tau.ffzg.hr kroz sastanak, i dalje trebati još uneti i
tu lozinku. Ja je sada neću unijeti pa ću kliknuti na ovaj cancel lozinka. Ovo tu je bio samo uvod u korištenje sustava TAU kao zasebnoga. Snimit ćemo još pokoji video pa objasniti još neke od stvari. Sada ću samo kliknuti na ovaj kraj sesije. Ovdje možete vidjeti da sustav TAU na vašem računalu pohrani podatke koje su to zadnje sesije koje ste vi koristili, tako da recimo ova koju sam malo prije snimao, koja se zvala sastanak, trajala je 4 minute 29 sekundi, odvila se 31. svibnja u 9 sati i 29 navečer. Kada bih kliknuo na tu poveznicu, sustav bi me ponovo odveo na tu istu sesiju, odnosno otvorio bi taj sastanak. I to je to.